Večeras u Dnevniku donosimo. Još jedno izdanje tradicionalne uskršnje izložbe radova učeničkih zadruga. Damir Mandić pred male izbore progovorio o gorućim temama. Veslački klub Korana održao redovnu izvještajnu skupštinu. Poštovani gledatelji, dobra vam večer. Još jedno izdanje tradicionalne uskršnje izložbe radova učeničkih zadruga održano je u prostoru Zagrebačke županije. Djeca iz 12 učeničkih zadruga pokazala su umijeće izrade ukrasnih i uporabnih predmeta, prirodne kozmetike, uzgoja biljaka. Osnovnoškolci i srednjoškolci iz Zagrebačke županije rado se uključuju u učeničke zadruge u kojima izrađuju brojne predmete od kozmetike, tanjura, šalica, jestivih proizvoda poput džema i meda, a uzgajaju i biljke. Na ovogodišnjem susretu zadruga sudjelovalo je njih 12. Inače ih ukupno na našem području ima 43, preciznije rečeno imamo preko 5200 zadrugara. Zagrebačka županija je ponosna na njihov rad, oni u biti i kroz ovu izložbu pokazuju svoju inovativnost, svoju kreativnost, ali i itekako njeguju tradiciju, baštinu i običaje našega kraja, naše Zagrebačke županije. Ono što također s ponosom želim istaknuti da su naše učeničke zadruge izuzetno aktivne, da smo jedina županija u Republici Hrvatskoj koja svake godine organizira dan učeničkih zadruga. U srednjim školama 4 je zadruga, 2 su u centrima za posebnu skrb i 37 u osnovnim školama. Predstavljamo za Uskrs neke cvjetne motive, pisanice, imamo naušnice, pripreme za to proljeće. Koliko je bilo teško to sve izraditi i koliko je vas sudjelovalo u izradi? Sudjelovala je cijela naša zadruga, znači više od 80 učenika. Bilo je radno, bilo je dosta teško, ali evo tu smo, došli smo. Mi smo to radili mjesec dana, zadnjih mjesec dana za uskršnju prodaju. To nam je zabava i želim da drugima uljepšamo Uskrs. Ti ću novci ići u Caritas i mislim da ćemo moći drugima pomoći. Za rad učeničkih zadruga županija svake godine izdvaja određena financijska sredstva kako bi poduprla i osigurala njihov daljnji razvoj. Zagrebačka županija za njihov rad i za njihovo djelovanje ove godine u proračunu u 2023. godini izdvojila je nešto više od 17.000 eura. Dva puta godišnje zadrugari predstavljaju svoj rad, jednom uoči božićnih blagdana i jednom uoči uskršnjih blagdana. Tada se prostorije županije pretvaraju u izložbeni prostor za najmlađe, kreativce iz učeničkih zadruga. Pred male izbore mnogo je gorućih pitanja i tema za karlovačkog gradonačelnika Damira Mandića, ujedno predsjednika karlovačkog HDZ-a. Stoga smo nastojali dobiti odgovore na neka od njih. Bliže nam se izbori za članove vijeća gradskih četvrti i vijeća mjesnih odbora na području grada Karlovca. Sjednice gradskog vijeća često znaju biti burne, a čini se kako gradonačelnik ima opoziciju koja je glasna i koja često upozorava na propuste vlasti, što je zadatak oporbe. Mislim da na gradskom vijeću svi skupa možemo mi i bolje. Ono što ja mogu govoriti iz pozicije rada gradske uprave je da mi stvarno ovoga nastojimo svoj posao raditi najbolje što možemo, iako to možda oporba neće ovoga priznati, nastojimo slušati i njihove prijedloge. Moram reći da sam očekivao s te strane puno konkretniji pristup svih oporbenih vijećnika, što znači konkretniji pristup jednostavno. Što, s čim i koliko, odnosno što koliko i s čim, jeli, odnosno na koji način ćemo to odraditi. Mislim da to izostaje kod naše oporbe, uglavnom se referiraju na naše projekte kojima nužno, što mi je isto malo čudno, pronalaze nedostatke i mane, opet ne kažem da ih nema, ali nekako mi se čini da izostaje ovaj jedan konkretan
konkretan politički rad koji će ići i sa konkretnim projektom, jer ako ćemo govoriti o novcima, novci su ograničeni. Da bi negdje dali, negdje morate uzeti. Znači nije proračun vreća bez dna. Damir Mandić istaknuo je kako karlovački HDZ kontinuirano radi i pokušava riješiti probleme, jer povjerenje građana i građanki jedino tako mogu zaslužiti. No bojazni da će izgubiti male izbore nema. Svjesni smo mi i nekih naših propusta ili nedostataka, ali sama činjenica da Hrvatska demokratska zajednica ima svoju neku temeljnu organizaciju u svakom mjesnom odboru i gradskoj četvrti ide u prilog tome da smo kao stranka ipak nekako najodgovorniji, najozbiljniji, nastojimo voditi brigu o svima, a ne vidim to baš kod oporbe. Kod oporbe to ne vidim, tako da tu negdje u tom kontekstu mislim da će i rezultat pokazati da je HDZ ipak najozbiljnija i najodgovornija stranka u gradu Karlovcu. Iako siguran u snagu HDZ-a, činjenica je kako je proteklih nekoliko mjeseci gradska vlast bila na udaru kako oporbe, tako i građana, a primarno vezano uz obnovu osnovne škole Dragoljub Jarnjević i izmještaja učenika i stručnog kadra na druge lokacije. Je li se bezbolnije mogao riješiti taj problem, legitimno je pitanje samo po sebi. Pa što se tiče cijelog tog procesa vezano za Dragoljub Jarnjević, mislim da kao gradska uprava pa i kao gradonačelnik nisam napravio neku stratešku grešku. Mislim da je dobro bilo od početka inzistirati na dogovoru svih dionika, znači i roditelja jedne i druge strane, i uprava škola pa i gradske uprave. To se nije dogodilo. Kad se to nije dogodilo, grad je išao sa jednim svojim prijedlogom koji nije prihvaćen. Ovaj prijedlog koji je prihvaćen u konačnici, odnosno kojeg smo mi kao gradska uprava prihvatili, je prijedlog roditelja i uprave osnovne škole Dragoljub Jarnjević. Što se tiče tog prijedloga, mogu samo reći da ovoga neću ulaziti u kvalitetu i organizaciju nastave. Tu će uprava biti na raspolaganju. Ono što mene posebno brine i o čemu posebno želim da se vodi računa, to je sigurnost učenika, pogotovo jer moraju sad preći dvije državne ceste da bi došli do tih lokacija, ali pod uvjetom da se netko javi na natječaj. Mislim da je to cilj svima. Ja bih volio zaista, evo, još koji dan traje postupak nabave, druga je nabava, ako se nitko ne javi, bojim se da sve ovo što smo do sad radili će biti ovoga suvišno. Jel? Zaključno, gradonačelnika smo upitali ima li nekih naznaka koje će se to škole kojima je osnivač grad ili županija prijaviti na poziv za provedbu eksperimentalnog programa cjelodnevne nastave, no gradonačelnik nije želio previše komentirati. Što se tiče cjelodnevne nastave, da, postoje neke ideje, postoje u nekim školama neka gibanja, ali evo, dok ne bude nešto konkretno, ne bih to htio komentirati, s tim da sam naložio odjelu za društvene djelatnosti da svaka škola koja bi išla tim putem prije toga mora odraditi jedno anketiranje i informiranje prije svega roditelja, da roditelji ne bi iz medija saznali da im djeca idu sljedeće godine u cjelodnevnu nastavu, a oni o tome ništa ne znaju. Mali izbori se bliže, a u Hrvatskoj nastojimo njegovati demokraciju. Pa eto prilike za svakog građanina i građanku da izađu i daju svoj glas onoj opciji za koju vjeruju da će biti na usluzi njima i lokalnoj zajednici. Školarci područne škole Hrnetića, ali i svi stanovnici na području Hrnetića, ovoga će ljeta bezbrižno uživati u sportskim aktivnostima na novom igralištu koje se gradi kraj škole. Radovi će biti gotovi do lipnja ove godine. Područna škola Hrnetić ima razloga za sreću, jer su u tijeku radovi na uređenju školskog igrališta, odnosno dječjeg i multifunkcionalnog igrališta. Vrijednost radova je oko 300.000 eura, a radovi će biti dovršeni do lipnja ove godine. Izvođač radova je tvrtka Pilja, dok stručni nadzor izvodi firma Tehnomodus. Igralište će se sastojati od dva dijela, od dječjeg igrališta i multifunkcionalnog. Na dječjem igralištu ono će biti opremljeno standardnim spravama za dječje igralište, znači klackalica, ljuljačka, tobogan, a na multifunkcionalnom igralištu bit će omogućeno igranje odbojke, košarke i rukometa. Uz samo igralište biti će i dva manja parkirališta, i to jedno za motocikle i bicikle, a drugo za motorna vozila. Biti će 11 parkirališnih mjesta, od kojih jedno za osobe smanjene pokretljivosti. Uz igralište izgradit će se javna rasvjeta, te će biti opremljeno urbanom opremom, znači koševima, klupama i ostalo.
Gradonačelnik Damir Mandić raduje se završetku radova na igralištu, jer vjeruje da će biti na raspolaganju ne samo djeci, već i odraslima. Vjeruje u podizanje kvalitete života u gradskoj četvrti Drežnik-Hrnetić. Ovdje bih samo još istaknuo da smo mi sa razine gradske uprave zaista ciljano posljednjih nekoliko godina išli u projekte igrališta ovog tipa, tako da smo krenuli još sa Malom Švarčom, napravili smo skoro isto igralište i na velikoj Jelsi. U vojarni Lušić je neko privremeno igralište isto tako napravljeno, vanjsko igralište. U ovom trenutku su u projektiranju, odnosno pred dozvolom su multifunkcionalna igrališta za mjesni odbor Gornje Stative, odnosno Cerovac Vukmanički. Na neki način želimo omogućiti prije svega djeci i mladima da imaju taj vanjski prostor za rekreaciju, odnosno za druženje. Stanovnike gradske četvrti Drežnik-Hrnetić posebno zanima tema nogostupa i gradonačelnik Mandić je toga svjestan. Na zborovima građana još je u rujnu otvorena tema igrališta i nogostupa. Kad se završi projekt izgradnje kanalizacijske mreže, Hrnetić će napokon postati prava gradska četvrt. Gradonačelnik je svjestan i činjenice da se stanovništvo brine za sigurnost svojih života. Ja sam i na gradskom vijeću rekao da ćemo mi negdje krajem travnja imati točnu informaciju kojim tempom ćemo nakon završetka aglomeracije krenuti u izgradnju nogostupa. U ovom trenutku uspjeli smo dobiti projektanta koji bi novelirao postojeći projekt, s tim da će u ovom projektu biti i projektiran nogostup u Kaštelu. Razlog zašto se sad nije mogao krenuti s izgradnjom nogostupa su isključivo financije. Ovaj problem trebao bi biti riješen kroz naredne 2 godine. Gradonačelnik Mandić zahvaljuje se svima na strpljenju i najavljuje da će biti asfaltirano 3 km makadama, što je dodatna vrijednost ovih radova. Gradsko društvo Crvenoga križa Karlovac zajedno sa partnerima održalo je završnu konferenciju za projekt Pomažem drugima, pomažem sebi, zaželi program zapošljavanje žena faza 3. Više u prilogu. Po završetku još jednog uspješno provedenog projekta u trajanju od 8 mjeseci, Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac održalo je završnu konferenciju projekta Pomažem drugima, pomažem sebi 3. Naime, radi se o programu kojim se zapošljavaju žene ranjivih i teže zapošljivih skupina kako bi bile pomoć u kući slabim i nemoćnim osobama. Završili smo još jedno razdoblje projekta Zaželi, 8 mjeseci iza nas. Mislim da je vrlo to brzo prošlo i ženama koje su radile na projektu 6 mjeseci, a isto tako i korisnicima koji su tu uslugu, koje je ta usluga obuhvaćala. Znači, 6 mjeseci je iza, Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac zaposlilo je kroz taj projekt 30 žena i kroz projekt je također bilo 280 korisnika. Korisnici i radnice su sa područja Draganića, Vojnića i grada Karlovca. Korisnici su dobivali pomoć u kući, u koju ne spadaju samo kućanski poslovi, već i odlasci do trgovine, liječnika i slično. Više o tome što su radile kazala nam je Jasna Lovreković, koja je zaposlena kroz projekt. Djelatnica sam od prvog projekta, znači radila sam projekt 1, 2 i projekt 3 u programu Pomažem drugima, pomažem sebi. Imam 9 korisnika, radim na području općine Draganić, u ruralnom području. Tu je problem kod ljudi, mi znamo da tu nema trgovina, dućana, apoteka je daleko, pa mi moramo ići u apoteku, dućan donesemo, to puno ljudima znači. Ne znam onda, taj odlazak kod doktora isto treba prohodati, nije kao recimo u grad, drugačije je ono. I ne samo to što mi njima i nekakvih kućanskih poslova napravimo i to, njima je bitan i taj razgovor, ta komunikacija, oni su jednostavno željni komunikacije, to su ljudi koji možda od svoje ograde, od dvorišta ne odlaze dalje. Koliko ta pomoć korisnicima znači i što im je najviše potrebno, kazala je Štefica Prahović, koja je već nekoliko mjeseci korisnica ovog programa. I korisnik sam jedno par mjeseci, jer potrebna mi je pomoć u kući, s obzirom da ima malo problema sa kičmom u zadnje vrijeme. Jako sam zadovoljna. I to je jako korisno i humano i
Želila bi da taj projekt potraje duže i da sve ostale druge ljude kojima je pomoć potrebna u bilo kojem smislu. Najviše koristila mi je pomoć u kući, jer ne mogu neke stvari više sama obavljati zbog zdravstvenih problema. Korisnici i radnice se nadaju da ovo treće izdanje projekta nije i posljednje, što zbog zaposlenja, što zbog pomoći koja im se pruža. Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac još ne zna hoće li se projekt provoditi dalje, ali su njime jako zadovoljni. Karlovački tenkisti i oklopnjaci, veterani Domovinskog rata, održali su svoju redovnu skupštinu u prostorijama Udruženja obrtnika Karlovac. Oklopništvo je na području Karlovačke županije, tadašnje četvrte operativne zone, djelovalo od početka listopada 1991. godine. Kasnije je formiran oklopno-mehanizirani bataljun koji djeluje do srpnja 1992. godine. A početkom 1993. godine formirana je oklopno-mehanizirana satnija koja djeluje sve do kraja operacije Oluja. Njih stotinjak ove godine biraju i novo vodstvo. Evo, danas je znači naša redovita i godišnja izvještajna skupština koja će ujedno biti izborna s obzirom da je tijelima udruge istekao četverogodišnji mandat i danas će skupština izabrati nove članove tijela udruge. Povodom svjetskoga dana kazališta Input Festival Karlovac objavio je poziv kazališta i predstava. Trajat će od 23. do 28. svibnja, a tijekom tih 6 dana publiku će zabaviti 11 predstava iz svih krajeva svijeta. Festival je internacionalni i samim time će znači sudjelovati kako kazališta iz Hrvatske, tako i iz ostalih zemalja. Evo ove godine ćemo imati priliku gledati predstave koje će doći iz Tel Aviva, iz Izraela. Zatim ćemo imati predstavu koja dolazi iz Berlina, koja je zapravo nastala u koprodukciji njemačkog kazališta i grčkog kazališta jednog. Zatim nam dolaze iz Slovenije, iz Ljubljane, iz Kragujevca, iz Srbije, te imamo isto i predstavu koja dolazi iz Bosne i Hercegovine, iz Mostara. Udruga Doručak za žene Hrvatska organizirala je 16. okupljanje. Sudionice inače mogu biti žene svih dobnih skupina, a na druženju dobivaju priliku u opuštenoj atmosferi razgovarati o raznim životnim pitanjima. Posebnu notu okupljanju dao je Filip Grujić, koji je održao predavanje na temu Pravi prijatelj. Zapravo to je jedno ovako promišljanje, istraživanje, predavanje na neki način, ali nadam se koje poziva na promišljanje o toj temi prijateljstva, koja je zapravo vrlo važna tema danas, pogotovo u svijetu u kojem živimo, koji je sve više i više izoliran i ljudi se sve više izoliraju, svatko traži pravog prijatelja. Tako da evo, ovo je jedna prilika da razgovaramo upravo o toj temi prijateljstva, nečem što je zapravo ljudska, jedna od najosnovnijih ljudskih potreba, a isto tako iz perspektive kršćanske vjere, promišljanje o prijateljstvu koje u konačnici vodi kao onome koji je za nas, kao što vjerujemo, najbolji prijatelj, a to je Isus Krist. Ususret drugog Quattro River Rallya Karlovac, koji će se održati od petka do nedjelje, održana je konferencija za medije koja je donijela nove detalje. Više u prilogu Petre Tuškan. Na dolazeći vikend u Karlovac dolazi Quattro River Rally. Počinje na petak 31. ožujka i traje do nedjelje 2. travnja. Natjecanje starta i završava u Radićevoj u Karlovcu, a iznimno atraktivni brzinski ispiti vozit će se u 4 grada: Karlovac, Duga Resa, Slunj i Ozalj, te u općinama Netretić, Barilović i Generalski Stol. Rally organizira najstariji i najiskusniji autoklub u Hrvatskoj, Delta iz Zagreba. Evo, imamo još 5 dana do utrke, nervoza je na vrhuncu, sve pripreme idu u redu, barem za sada, nema nekih većih problema. Prošle godine je jako lijepo ispao cijeli rally, bili smo izuzetno zadovoljni, iznenađeni u stvari sa uspjehom tog rallya. Ove godine po svim najavama će biti još i bolje. Užasno sam ponosan što mogu reći da po startnoj listi koju imamo, na kojoj je 65 vozača i po imenima, ja mislim da je ovo najjači rally u Hrvatskoj u zadnjih pohoho godina.
Program počinje u petak 31. ožujka u 8 sati ujutro na ŠRC u Korana, a popodne će uslijediti tehnički pregled. U subotu kreće zanimljivi dio. U 14 sati je ceremonijalni start u Radićevoj ulici, gdje će u nedjelju na večer biti i završetak. U subotu poslje podne kreće natjecateljski dio upravo iz Karlovca, a po prvi puta jedna od lokacija utrke bit će Rastoke. Lista je fiksna, imamo 65 posada na startu, ima izuzetno zanimljivih vozača, ukupno iz 14 zemalja i ono što je isto dosta interesantno, imamo čak 18 suvozačica. Prijavljeno je 65 posada, od čega je 35 hrvatskih posada, a čak 5 ih je iz Karlovca. Ostalih 30 dolazi iz 14 različitih zemalja. Nekolicina njih sudjelovat će na VRC u Croatia Rally, koji će se održati nešto kasnije u travnju. Meni je ovaj rally izuzetno drag, zato što imamo rekordan broj publike i jako je lijepo vidjeti iz automobila da ljudi navijaju, da ih ima po zavojima. I onda mi vozači zapravo imamo razloga stisnuti gas, iskočiti i zahaklat se i onako jurnut da te srce odnese. I to je na ovom reliju prisutno i to je, ajmo reći, nekakav razlog zašto mi volimo voziti utrke. I to podsjeća na nekadašnje moje, vjerojatno i od Nenada Lončarića, utrke iz 90. godina kada je bilo jako puno ljudi. Predsezona u Karlovcu u potpunosti je popunila kapacitete smještaja upravo zbog ovog adrenalinskog sporta. Ovo je na neki način savršena uvertira u svjetsko VRC prvenstvo Croatia Open, koje se na istoj lokaciji održava samo 3 tjedna kasnije. To je dakle izvrsna prigoda za vozače koji će sudjelovati na oba događaja da bolje i detaljnije upoznaju stazu. Središte zbivanja QRR-a je u Karlovcu, a park vozača smješten je na prostoru ŠRC Korana, gdje će se na kraju drugog dana, dakle 1.4. u večernjim satima održati besplatni koncert Sandija Cenova za sudionike i publiku relija. Natjecanje je međunarodno upisano u kalendar Svjetske automobilističke federacije FIA, a boduje se za Alpe Adria Rally Cup, međunarodno regionalno prvenstvo Hrvatske, te za prvenstvo Hrvatske. Veslački klub Korana održao je svoju redovnu izvještajnu skupštinu u klubskim prostorijama. Prošlom godinom rezultatima i nagradama mogu biti i više nego zadovoljni. Na Dubovcu u svojim klubskim prostorijama članstvo Veslačkog kluba Korana održalo je izvještajnu godišnju skupštinu. Prošla godina je bila jako dobra, iznenađujuće dobra. I veselimo se tome jer to znači da će ova godina biti još bolja. Naši veslači bili su pozvani na pripreme reprezentacije, tako da ove godine očekujemo da će i naši veslači nositi dresove s kvadratićima. Klub trenutno ima sjajnu mladu ekipu. 8 članova redovito odlazi na regate i osvajaju medalje, čemu je uvelike doprinijela škola veslanja koja okuplja polaznike u dobi od 10 do 14 godina starosti. U prošloj godini školu veslanja vodila su 2 trenera volontera, a trenizi su se održavali 4 puta tjedno. Škola se organizira u proljeće i jesen. Tu polažemo posebno pažnju i imamo zadovoljavajući broj mladih i koji će ove godine se naučiti veslati i kasnije onda nakon 2-3 godine postati regatni veslači. U ukupnom plasmanu Veslački klub Korana je 15. klub od njih 30, a ove godine cilj im je plasirati se među prvih 10 klubova u Hrvatskoj gdje im je i mjesto. Ema Hodak jedna je od jakih snaga kluba. Ta mlada veslačica 4. godinu zaredom najuspješnija je. Osvojila je i 1. mjesto na međunarodnoj regati Jumbo te 1. mjesto na regati Croatia Open. Ema je i prvakinja Hrvatske u kadetskoj kategoriji. Imamo jednu izuzetno nadarenu generaciju mladih veslača, juniora B naročito i juniora A, tako da ove godine očekujemo nastupe, uspješne nastupe na prvenstvu države, već sada u 4. mjesecu je seniorsko prvenstvo države i onda u 7. mjesecu za juniore i kadete. Isto tako i od veslača objektivno je zaočekivati da će s obzirom na ovo što su prikazali do sada na ovim prvim provjerama na ergometrima i na
daljinskim regatama i na ovim prvim regatama. Zaočekivati je da će i neki od veslača nastupiti na evropskom i svjetskom U19 prvenstvu i ove godine se održava u Rumunjskoj balkansko prvenstvo, gdje u ovom trenutku objektivno je zaočekiva da će naša dva veslača, veslač i veslačica, nastupiti gotovo sigurno, a možda još i jedan veslač se tu pridruži. Treba istaknuti i uspjehe Maura Bauera, koji je osvojio brončanu medalju na prvenstvu Hrvatske za juniore, a kao i rezultate Šušnjera, Jakšića, Ravnjaka i drugih, te istaknuti Jana Latkovića kao sportsku nadu 2022. godine. Pripreme za natjecanja odvijaju se cijele godine. Mi nismo, kako se možda percipira u javnosti, sezonski sport. Nama sezona traje tijekom cijele godine, jer u onome dijelu kad nismo na vodi, ova natjecanja postoje provjere i natjecanja tijekom pripremnog perioda na ovim veslačkim ergometrima. Tako da faktički sezona traje cijelu godinu. Pozivi u reprezentaciju, jer karlovačke veslačke nade sudjelovale su i na pripremama reprezentacije Hrvatske, odraz su sjajnih rezultata veslačkog kluba Korana, koji su ostvareni uz veliki angažman članova i prijatelja, trenera i veslača, te potporu donatora, sponzora, grada i županije. Na stadionu Četiri rijeke održan je 7. memorijal Dragutin Gales, na kojem su sudjelovale momčadi Zagreba, Vindije, Diving, Daksa iz Austrije i Olimpije kao domaćina. Dragutin Gales preminuo je 2015. godine u 63. godini života od posljedica teške prometne nesreće. Karlovačka sportska scena pamti ga kao dugogodišnjeg sportskog djelatnika sa uspješnim sportskim angažmanom, a mnogim Karlovčanima ostao je u sjećanju i kao djelatnik na naplatnim kućicama autoceste Zagreb-Rijeka. Pa da, to je moj otac, jel, on je bio i tu oko kluba, jako puno pomagao, bio jedno vrijeme i predsjednik, tako da čovjek je stvarno dosta tu pridonio klubu i na kraju krajeva ja sam ostao isto tu igrati zbog njega i zbog drugih ljudi, ali da, mislim svake godine se održava, uvijek lijepi turnir, ajde sad da se malo vrijeme ne koristi, obično je lijepo, sunčano, sad je kišica lagana, ali dobro, to je naši uvjeti i bejzbolski, jel. Koliko tebi osobno znači da se održava ovaj memorijal? Pa meni to onak, mislim, to mi je ko obiteljski turnir, kako bi to rekao, gledam to onak, sjećanje njemu, kako bi rekao, jel. Čovjek je puno značio, ne samo meni, svim tu dečkima, igračima, tako da svi tu igramo u čast nešto. I to nam je dođe nam koji pripremni turnir za trenutno sad ovu sezonu kad nam kreće sljedećeg vikenda, tako da super nam dođu utakmice, jel, sve što možemo odigrati. Cijelu sezonu Super lige navikli smo da nas odbjekašice odbjekaškog kluba Celtics oduševljavaju iz kola u kola, a o trenutnoj situaciji kluba svoje mišljenje otkrio Marijan Bakić, poznati karlovački sportski novinar. Ja mislim da su one već sada napravile jako puno, samim tim što su druge na ljestvici i u nekakvim teorijama mogu biti najlošije plasirane četvrte, što bi im opet na neki način donijelo igranje u jednom od evropskih kupova i već samim tim to je po meni jedan veliki uspjeh. Uspjeh je još veći od svega toga je taj što se uspjela ženska odbojka dignuti i što je ženska odbojka danas najbolji ženski kolektiv u gradu Karlovcu i Karlovačkoj županiji. Dakle, to je isto je po meni jedan veliki uspjeh. Neuspjeh tog kluba je taj što nema muške ekipe. To je jako loše u tom smislu. Ukoliko odbojkašice uspiju osigurati, dakle, govorimo o teorijama, što ja mislim da je to ipak i realno bez obzira na teorije, ako oni uspiju osigurati više rang, Eurocup, tada u tom slučaju se nikako ne bi smjelo dogoditi da one odustanu zato što neće imati novaca. One su dobile sada sponzora, to je jako bitna stvar. Pretežno ili djelomice sunčano, ne posve stabilno te i dalje razmjerno vjetrovito. U unutrašnjosti ujutro mjestimice slab mraz, a uz dnevni razvoj oblaka sredinom dana i poslije podne lokalni pljuskovi, kiše ili snijega, osobito u Slavoniji. Ponekog kratkotrajnog pljuska može biti duž obale, vjetar umjeren u Slavoniji i jak sjeverni i sjeverozapadni.
Na Jadranu će umjerena do jaka bura sa olujnim i orkanskim udarima slabiti i okretati na sjeverni i sjeverozapadni vjetar. U Dalmaciji i dalje sa olujnim udarima. Najniža jutarnja temperatura od -2 do 2 stupnja. Na Jadranu od 4 do 8. Najviša dnevna većinom između 7 i 11, a na Jadranu malo viša, između 11 i 14 stupnjeva. Mokrih i skliskih kolnika bit će u većem dijelu zemlje, dok se izraženi pljuskovi sa grmljavinom očekuju u Primorju. U Gorju je moguća susnježica i snijeg, jaka i olujna bura mogla bi stvarati poteškoće u cestovnom i pomorskom prometu, osobito na sjevernom i srednjem Jadranu te u Podvelebitskom kanalu za pojedine skupine vozila. Zbog vode na kolniku te smanjene vidljivosti i preglednosti, vozače pozivamo da brzinu i način vožnje prilagode uvjetima na cestama, pripaze na sigurnosnu udaljenost između vozila i na put kroz gorske krajeve ne kreću bez zimske opreme. Povremena usporavanja tijekom dana moguća su u zonama radova i privremene regulacije prometa, poručuju iz HAK-a. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.